jednom reče, ljubimo Boga u znoju lica svoga. Ljubav to kažimo mi, dijelima ruku svoji. Sveti Vinko milosrdan bješe, po njegovu primjeru želimo mi biti. Otvorenih ruku, dlana i srca, požrtvovna duha. Hvala ti Vinko za primjer što si dao, neka tvoje djelo po nama raste. Hvala ti Vinko za primjer što si dao, neka tvoje djelo po nama raste. Sveti Vinko jednom reče, ljubimo Boga u znoju lica svoga. Ljubav to kažimo mi, dijelima ruku svoji. Hvala ti Vinko za primjer što si dao, neka tvoje Srdečno pozdravljam sve slušatelje Radio Marije, kojoj iskreno zahvaljujem na ovoj mogućnosti da mogu govoriti o našem djelovanju. U sklopu emisija o djelovanju sestara u Bosni i Hercegovini prigodom 150. obljetnice njihova dolaska, u današnjem osvrtu nastojat ću predstaviti još dva oblika apostolata sestara milosrdnica kroz proteklih 150 godina njihovog djelovanja u BiH. U prvom dijelu ću nešto reći o samozatajnom djelovanju u običnim svakodnevnim poslovima, današnjim rječnikom rečeno o sestrama u ulozi logistike i tehničke podrške. U drugom ću dijelu govoriti o djelovanju sestara u izvanrednim okolnostima. A kako je naša Bosna i Hercegovina izvanredna po mnogim stvarima, tako su sestre često bile suočene i pozvane na rad i svjedočenje u izvanrednim uvjetima rata, poraća, izbjeglištva, potresa, požara, gladi, epidemija i drugih jada. Samozatajni apostolat u običnim poslovima. Ovaj oblik apostolata je već u naslovu obilježen dvjema osobinama. On je samozatajan i običan. Iako se samozatajnost veže u svakodnevne poslove, treba istaknuti da su sestre nastojale djelovati samozatajno, želeći ostati vjerni svojoj karizmi služenja bližnjemu. Sav njihov rad obilježen je nekom skromnošću, kako u njihovim glavnim poslovima, tako i u onima koje su radile u slobodno vrijeme. Bila je to tiha i nenametljiva briga, pa i onda kad su djelovale doslovno na pozornici.
Ljudi su to primjećivali i cijenili. Navesti ću jedan primjer. Tekst je o našoj sestri Bosiljki Mesner prigodom 25. godišnjice njezinog djelovanja u BiH. Donosi ga katolički tjednik iz 1932. u broju 36 na četvrtoj stranici. I piše: u utorak, dana 30. kolovoza ove godine, navršilo se ravnih 25 godina kako je u Bosnu došla sestra Bosiljka Mesner, sada predstojnica u Zavodu Svetog Vinka u Sarajevu. Rodom je iz Požege, bila je najprije učiteljica u osnovnoj školi na Svetom Duhu u Zagrebu, a iza toga kređe u Bosnu da je zavoli nerazdijeljenim srcem kao da se u njoj rodila. Od tih 25 godina otpadaju na Brčko 2 godine, na Travnik 16 i 7 godina na Sarajevo. U svim tim mjestima djeluje sestra Bosiljka kao učiteljica. Skromnost redovnice dakako nije mogla dopustiti da se dadne toj 25. godišnici javni karakter, pa je proslavljena tiho u sestarskom krugu. Skromnoj i požrtvovnoj, punoj apostolskog duha i obljubljenoj našoj sestri Bosiljki srdačno čestitamo. Ova općenita skromnost uočavala se najprije u molitvenom životu sestara. One su često, pojedinačno i zajednički, u svojim kapelicama molile na različite nakane. Također su se rado priključivale zajedničkim nakanama mjesne i opće crkve. Pročitala sam jednu obavijest u katoličkom tjedniku iz 1940. u broju 22 na četvrtoj stranici. Naslov je Molitvena akcija za mir u Zavodu Svetog Vinka. Bilo je vrijeme početka Drugog svjetskog rata. Obavijest glasi: ovom zgodom pohvalno ističemo na poticaj drugima da se u Zavodu Svetog Vinka u Sarajevu još od početka ove godine obavlja molitvena akcija za mir. Preći ću na drugi dio naslova, na apostolat u običnim poslovima. Iako se svaki posao može raditi obično i rutinski ili svim srcem i snagom, ipak ima puno neophodnih poslova koji se primijete tek kad nešto zapne. U prijašnjim emisijama govorili smo o pojedinim granama naše djelatnosti, a možemo samo zamisliti koliko je vremena i rada trebalo za skuhati, oprati, očistiti, organizirati, nabaviti, pripremiti i za sve ostalo što zahtijeva skladno funkcioniranje jedne ustanove. A takvih ustanova je bilo na pretek. Zato je veliki broj sestara svoj put osobnog posvećenja i milosrdničkog služenja prošao radeći u kuhinji, blagovaonici, praonici rublja, šivaonici, sakristiji, na vrtu, na njivi, u nabavci i u svim ostalim poslovima ove vrste. Sestrama je često bilo povjereno vođenje kućanstava, a ovaj se vid apostolata mijenjao kroz povijest. Dugi niz godina, dok su sestre imale vlastite školske zavode u 12 gradova u BiH, same su se brinule za njih. Negdje su isti posao obavljale i ustanovama koje nisu bile vlasništvo družbe, najviše u bolnicama. A kad je došao Drugi svjetski rat i oduzimanje svih dobara od strane države, ostale su doslovno na ulici. Otežavajuća okolnost je bila ta što se naša matična kuća nalazi u Zagrebu. U dokumentu o oduzimanju dobara nabrojano je sve što su sestre posjedovale u Bosni i Hercegovini i onda slijedi rečenica: kako je u Republici Hrvatskoj družbi ostavljen zemljišni maksimum, u Bosni i Hercegovini si družbi ne ostavlja ništa. Trajalo je to do 1962. godine, kada su 12 sestara koje su radile u bolnici kao udruženje građanki kupile privatnu kuću na stupu u Sarajevu i pretvorile ju u samostan. U ovom najtežem poslijeratnom vremenu sestre su na više mjesta preuzimale vođenje kućanstava da bi preživjele. Bili su to prvenstveno franjevački samostani i župe u mjestima gdje su sestre prije toga imale školske zavode. Tako su negdje duže, a negdje kraće vodile kućanstvo na župama u Mostaru, Humcu, Docu, Osovi i Bugojnu.
S vremenom je vođenje kućanstava postalo sastavni dio apostolata na župama. Sestre su službeno djelovale na sljedećim župama: Bežlja, Brčko, Kruševo, Lištani, Livno, Mostar, Katedralna župa, Olovo, Potočani, Presnječe, Radunice, Sarajevo u župi Svetog Josipa, Stolac, Šipovača, Teslić, Vir, Zavidovići i u Hrvatskoj katoličkoj misiji u Parizu. Drugi oblik djelovanja je bio rad na ekonomijama. Da bi spomenute školske ustanove mogle funkcionirati, sestre su morale osigurati dovoljnu količinu hrane. Zato su u skoro svakom mjestu gdje su djelovale imale u blizini zemljište koje su obrađivale zajedno sa namještenicima. Ovo nije bio baš lagan i jednostavan posao. U Družbenom arhivu naišla sam na puno dokumenata prema kojima sestre iznajmljuju zemlju, kupuju zemljište, mole dodjelu zemljišta, plaćaju osiguranja, sklapaju ugovore u ime družbe, sudski dokazuju svoja prava, uknjižavaju zemljište, zakupljuju livadu, zamjenjuju zemljište i sl. Za ilustraciju ovog rada navešću poznatu sestarsku ekonomiju u Sarajevu koja je nosila naziv Lurd. Sastojala se od kuće, dvorišta, vrta i voćnjaka i zauzimala je 12.275 kvadratnih metara. Služila je za uzdržavanje internata i sestara koje su radile u Sarajevu. Prije nego što je održavanje crkve postalo dio apostolata na župi, sestre su to činile kad i gdje su mogle. Najčešće je to bila briga za misno rublje i kićenje crkve. Ostalo je više zapisa o sudjelovanju sestara u organiziranju župnih svečanosti u mjestima gdje su imale svoje škole. Naišla sam na jedan simpatičan telegram koji je poslan iz Travnika vrhovnoj poglavarici družbe nakon Euharistijskog kongresa 1932. gdje piše: Travnik, 15. srpnja 1932. Euharistijskom slavlju najviše doprinješe dične kćeri tvoje i premnogo dobra učiniše ovom kraju. Stoga tebi kao majci iskazujemo duboku zahvalnost na požrtvovanju tvojih kćeri. Svećenici i puk dekanije Travničke. Spomenut ću i bavljenje ručnim radom i profesionalno i amaterski. Mnoge sestre su zdušno učile i svojim rukama izrađivale različite stvari. Stečeno znanje svrado prenosile na druge. U nekoliko su mjesta u sklopu školskih zavoda imale i domaćinske stručne škole, a organizirale su i različite tečajeve iz ručnog rada. Ponekad je to bila i neka vrsta hobija kojim su se sestre bavile. Time su doprinosile očuvanju kulturne baštine, a u isto vrijeme dobivale stvari koje su same koristile ili darivale. Dok su vodile vlastite škole, prigodno su organizirale i prodajne izložbe ručnih radova, čime su pokrivale dio vlastitih troškova ili su doprinosile dobrotvornim akcijama. Navela sam neke od najčešćih oblika ovog apostolata, a on je tako širolik, a opet često nevidljiv, nemjerljiv, pa i nevrednovan. A sestre su znale da postoji netko tko sve vidi i vrednuje i koji će nas jedino pitati kako smo radili svoj posao bez obzira koji. Zato su mu i darovale svoj život. Apostolat u izvanrednim okolnostima. Od samih početaka sestre u Bosni i Hercegovini su iskusile stvari koje druge nisu. Među njima je bilo puno onih koje su rođene van Bosne i Hercegovine. Prošle su vrlo teške časove, ali ih je naša zemlja obilježila. Nosile su je u srcu i s ljubavlju pričale i pisale o djelovanju u njoj. Vrhovna glavarica naše družbe u najtežim godinama poslije Drugog svjetskog rata, majka Angela Šustek, provela je prije toga skoro 30 godina kao učiteljica i ravnateljica škola u Sarajevu i Travniku. Za svoje geslo je uzela riječi "U ime Isusovo", što je mnoge asociralo na Bosnu i Hercegovinu u kojoj se to izgovaralo na početku svakog rada.
kad sam i sama preko rampe ulazila u teretni Umproforov avion da bi stigla do ratnog Sarajeva, sjetila sam se uspomena sestre Klotilde Skamperle na njeno putovanje u Mostar 1872. godine, gdje piše kako su iz Zagreba do Trsta putovale željeznicom, od Trsta do Makarske parobrodom, od Makarske do Metkovića na Jedrenjači. U Metkoviću su prvi put u životu vidjeli nekoliko Turaka koji su sjedili i pušili na dugačke čibuke i crnu kavu pili iz filđana. Dalje su nastavili barkom. I onda je tek slijedila avantura, jer su od Gabele do Mostara morale jahati na konjima. Tek 8. dan putovanja stigle su u Mostar. Često sam se bavila mišlju kako ni mi ne smijemo biti kukavice kad su naše drage pokojne sestre postavile letvicu tako visoko. Bog nam je darovao baš ovu i ovakvu zemlju, da u njoj budemo svjedoci njegove milosrdne ljubavi usprkos svim poteškoćama. I sestre su nastojale to živjeti i u običnim i u neobičnim vremenima. Ja ću danas nešto reći ovim drugima i krenut ću s apostolatom u ratu. Kroz 150 godina djelovanja sestre su preživjele 4 rata. Zaposjedanje Bosne i Hercegovine od strane Austro-Ugarske monarhije, prvi i drugi svjetski te domovinski rat. U ovim teškim vremenima nastojale su svjedočiti Božju ljubav prema čovjeku i činiti što su mogle i na što su bile pozvane. Tako u kronici Zavoda Svetog Vinka u Sarajevu možemo pročitati o doista velikim križevima i borbama prvih sestara koje su došle u Sarajevo. U sve druge poteškoće oko snalaženja u potpuno novoj sredini za par godina dolazi smjena vlasti koju prati rat. Nije se moglo puno planirati. Danas učiš djecu, za par dana njeguješ ranjenike. Trebalo se snalaziti. No karizma je ostala ista. Budi spremna na službu milosrdne ljubavi, a Gospodin će određivati kad, gdje i kako. U kronici je zapisano. Sestre su nesmetano držale školu sve dok vojska nije došla do Sarajeva. 1879. godine nasta ljuto kreševo. Vrela krv tekla je potocima. Sestre ostavljaju dječicu i polaze zavijati rane, liječiti bolesne, tješiti umirućije. U vrijeme dok su sestre vršile službu milosrdnog Samaritanca, uništio je požar njihovu kuću i školu. Sestre ostanu bez krova, bez svega. Godinama stečen trud bije uništen u jedan dan. One odu u Zagreb, gdje ostanu do 7. februara 1880. kad su brzojavno pozvane da se vrate u Sarajevo.
Sestre su bile u službi ranjenika i u Prvom svjetskom ratu. Prošli put sam spomenula kako su za svoj uzorni rad oko ranjenika u Zvorniku s pogibelji za vlastiti život dobile visoko carsko odlikovanje. Tamo je svoj zemaljski život završila sestra Anastazija Derglin, o kojoj piše da je preminula u Zvorniku u dvorbi ranjenika 10. prosinca 1914. u 5 sati ujutro u 34. godini života i 11. godini redovničkog poziva. Slično je bilo i u Sarajevu. Katolički tjednik iz 1941. u broju 47 na 6. stranici piše o životu sestara za vrijeme oba svjetska rata. Najprije čitamo: školski rad prekine teško doba svjetskog rata u kojem je zavod mnogo prepatio zajedno sa sarajevskom sirotinjom. I sam u oskudici uzdržavao je kolone iz pasivnih krajeva i dnevno hranio veliki broj gradskih siromaha. Sestre učiteljice zamijenile su školu bolnicom, te su za prekinute nastave dvorile ranjenike uz velike napore. Svršetkom rata nastavilo se opet s normalnim školskim radom. I nakon 20 godina relativno mirnog života opet dolazi svjetski rat. O tom vremenu piše: i opet je započeo svjetski rat. Cijela Europa postala je poprište krvavih scena, pa je i naš Balkan odjekivao gruvanjem topova i pušaka. I naše je Sarajevo odjekivalo strašnom detonacijom razornih bombi na sam svečani uskrsni dan 18. travnja ove godine. Bombarderi grme, zavladala strava, bombe padaju, grad se trese, a kuće ruše. Tri su bombe eksplodirale u neposrednoj blizini naše školske zgrade. Razbile su sva vrata, 1800 stakala na prozorima, potukle zidove i stropove, uništile sav školski namještaj, fizikalije i učila, a naša školska zgrada postala je jedna pusta ruševina. No ni tada se nije klonulo. Pouzdanje u Boga, ljubav do školske djece i nada u pomoć plemenitih dobrotvora dala je snage za novi rad. Velikom mukom, uz pomoć centrale družbe i prinosa plemenitih dobrotvora, ali i uz velike dugove, popravilo se je najnužnije, no tek godinama dovešće se školska zgrada u prijašnje stanje. I kad su se sestre nakon Drugog svjetskog rata i svih događaja poslije njega nekako snašle, došao je domovinski rat i novi neočekivani izazovi. I opet je Sarajevo na udaru. Ali sve su naše sestre na neki način proživjele kalvariju ovog najnovijeg rata. Najviše je stradala stupska kuća i zajednica jer su se nalazili na crti razgraničenja. Ona je najprije bila utočište i kuhinja svima koji su trebali hranu u ovom teškom vremenu. Kako je iz dana u dan bivalo sve teže, sestre su morale napustiti kuću koja uskoro postaje ruševina. Crkva Svetog Vinka je pogođena granatama koje su eksplodirale unutra i posve ju devastirale. Situacija je postajala sve teža. U Sarajevu i u Zagrebu poduzimani su koraci za evakuaciju starijih i nemoćnih sestara jer se približavala zima bez ogrijeva, struje, vode i hrane. Aktivne sestre se prilagođuju u situaciji. Medicinske sestre pod granatama odlaze u bolnicu, druge rade u Caritasu i vjeruju da treba ustrajati jer ni sestrama prije njih nije bilo lakše. Pomažu koliko mogu svojim radom i onim što im providnost pošalje u ovaj blokirani grad. Tadašnja provincijalna poglavarica, sestra Benedikta Kovačević, uspijeva izići iz Sarajeva želeći saznati kako su ostale zajednice i vidjeti što bi se moglo za njih učiniti. E baš tada je po rasporedu se trebao održati provincijski kapitul. Naravno, postoji pravilnik za ovaj događaj. Ali kod nas je bilo drugačije. Sudjeluju i zaslanice koje su uspjele izići iz ratne zone i doći do Zagreba. Tadašnja vrhovna tajnica, sestra Magdalena Mrzljak, zapisala je u kroniku družbe: teško je opisivati sva ta izlaženja i ulaženja,
a još teže je razumjeti odvažnost za te pothvate u okolnostima koje ih prate. Tražilo se doista mnogo hrabrosti i ljubavi da bi se moglo ustrajati i onda kad sve postane opasno, teško i beznadno. I onda u prometnoj nesreći u Hrvatskoj pogine sestra Benedikta koja je izišla iz ratnog Sarajeva. Na župi u Zavidjevićima našla se sama sestra Sofija Šimunović i ostala je tu dragovoljno, premda joj je više puta ponuđeno da se i ona povuče. O njoj se dugo vremena nije ništa moglo čuti jer su komunikacije bile u potpunom prekidu. Prvi se put uspjela javiti sestrama preko radioamatera u svibnju 1994. godine. Par mjeseci nakon toga, na početku euharistijskog slavlja, eksplodirala je granata velike razorne moći. Šteta je bila velika i istog časa očita. Nitko nije stradao, bilo je uvjerenje toga časa. Međutim, bila je ranjena upravo sestra Sofija, koja je brižnim pogledom tražila treba li kome pomoći. Njoj su pružili prvu pomoć. Po držanju liječnika shvatila je da je stvar ozbiljna. Ali ipak ona se oporavila i opet je rekla: "Ovdje sam potrebna. Drago mi je da sam ranjena ja, a ne netko drugi. Ja ostajem." I Mostar je bio poprište strašnih sukoba i krvoprolića. Sestre su zajedno s narodom, gradom, katedralom i biskupijom proživljavale ratne strahote, granatiranja i rušenja. Ostale su u gradu, prilagođavale se i snalazile u izuzetno teškoj situaciji, pomažući i radeći sve ono što je bilo moguće u takvom vremenu. Najtužniji događaj je svakako smrt dviju djevojčica i ranjavanje druge djece koja su došla na vjeronauk. Sestre su zajedno s drugima odmah priskočile u pomoć. I završit ću s područjem gdje nije bilo rata, a odakle sestre nose najbolnije uspomene i gdje je mržnja upravo divljala. Tamo je jedna od naših sestara svoje služenje završila svjedočanstvom vlastitog života. Radi se o Banja Luci iz župi Presnjače u neposrednoj blizini. U petak 12. svibnja 1995. noću je zapaljeno i srušeno svetište Svete Terezije od djeteta Isusa u Presnjačama, a onda su okrutno zlostavljani, ubijeni i spaljeni u župnoj kući veličasni Filip Lukenda i naša sestra Cecilija Grgić. U župnom uredu su pronađena dva pougljena tijela koja je sudska medicina identificirala kao ostatke tijela veličasnog Filipa i sestre Cecilije. Specijalist sudske medicine napisao je nalaz: "Dijelovi ljudskog tijela u stanju pougljenja, nasilna smrt, ubojstvo." Izabranjem sestre Cecilije u zbor mučenika, Bog je darovao družbi, crkvi i hrvatskom narodu dar za sva vremena i vječnost. Kruna je to njenog poniznog i tihog služenja, nesebičnog predanja i rada u župi Presnjače, koju je voljela srcem i dušom. Godine nakon rata su uvijek teške i zahtjevne. Trebalo je ponovo graditi sve porušeno i u materijalnom i u duhovnom smislu. A sestre su proživjele 4 rata. Ipak su godine poslije Drugog svjetskog rata bile drugačije od svih i najteže u isto vrijeme. I sestre su bile pozvane ostati vjerne Bogu i svom poslanju u vremenu kad gubiš doslovno sve i moraš se snalaziti na razne načine da preživiš. Za ilustraciju tih godina uzet ću gore spomenutu sestarsku ekonomiju Lurdu Sarajevu. Ovako je u povijesti družbe opisana njezina sudbina. Nova vlast već 25. svibnja 1945. izdaje uredbu kojom se ukidaju sve privatne škole na području Bosne i Hercegovine. Pitanje zemljišnih posjeda rješavalo se putem agrarne reforme. Jednim aktom družbi je oduzeta sva imovina. Ulagane su žalbe, ali je bilo uzaludno. Godine 1947. i 1948. često dolaze razne komisije pregledavati i mjeriti prostorije u kojima stanuju sestre. U kući se izmjenjuju razna poduzeća i ustanove, a sestre žive u vrlo skučenom prostoru.
Kulminacija je bila odluka da se sve redovnice imaju skupiti u starim franjevačkim samostanima Fojnici i Kraljevoj Sutjesci. Svaka sestra iz Zavoda Svetog Vinka i iz Lurda imala je pravo uzeti svoj krevet s ormarićem, suđe kojim se služila, kao i osobne stvari. Dana 30. lipnja 1949. napuštaju svoj Lurd. Sestre nikada nisu dobile natrag tu svoju zemlju, niti pravednu odštetu ili nadoknadu. Naprotiv, u kronici sam našla zamolbu sestara od 22. lipnja 1953. gdje stoji: budući da naše sestre namještene u Sarajevu nemaju pristojan stan, zamoljeno je izvršno vijeće Bosne i Hercegovine da u našem Lurdu dodijeli stan za 36 bolničarki i 10 sestara koje žive razasute po gradu. I naravno, nisu ga dobili. Ni crkva u Sarajevu, koja je jedina ostala u vlasništvu sestara, nije bila pošteđena. U kronici iz 1952. piše: časna majka je 24. lipnja otputovala u Sarajevo. Radilo se o uređenju pitanja crkve Svetog Vinka, koja bi se prema planu imala rušiti i sagraditi na drugom mjestu. Daju nam 15 milijuna. Časna majka nije taj prijedlog prihvatila, već je napomenula da bi se crkva Svetog Vinka mogla ugraditi u novu građevinu, kao na primjer crkva ranjenog Isusa u Zagrebu. Ako to ne mogu prihvatiti, neka nam sagrade novu crkvu i predaju ključeve, a onda neka ruše staru. Šta Bog dade, vidjet ćemo. Nisam pronašla ništa zapisano zbog čega ovaj plan nije realiziran i crkva je ostala na svom mjestu. U svim mjestima gdje su imale škole, sestre su morale novoj ateističkoj vlasti predati nastavu, sav školski inventar i arhiv. U našem vrhovnom tajništvu postoji cijeli niz dokumenata o tim primopredajama. Sročeni su tako da izgleda kako se radilo u običajnoj dobrovoljnoj primopredaji sa nabrojanim stvarima, potpisima stranaka i pečatima. Jedino je na kraju dodano smrt fašizmu, sloboda narodu. Primopredaja je više manje u svim mjestima išla na isti način. Najprije dolazi naredba ovakvog sadržaja. Pošto su ustavom sve privatne škole ukinuta, arhiva takvih škola, razrednice, glavni imenici i drugo, u smislu naređenja Ministarstva prosvjete broj 2411/46 od 2. februara, imaju da se predaju prosvjetnom odsjeku Gradskog narodnog odbora. Prema navedenom, pozivljate se da svu arhivu, kao i razrednice i glavne imenike vaše privatne škole, imate predati upravi, navodi se koje škole, koja je nadležna da prema potrebi izdaje duplikate svjedočanstava i druge potrebe za vaše bivše đake pomenute škole. Primopredaju arhive predat ćete zapisnički upravitelju škole. Jedan primopredajni zapisnik zadržat će naslov za svoje potrebe, a jedan će upravitelj zadržati u arhivu svoje škole, a treći primjerak dostavit će uprava škole ovom odsjeku na uvid: smrt fašizmu, sloboda narodu. Ove naredbe su idealan materijal za analizu pravopisnih pogrešaka. Sestre su morale pripremiti traženo i napraviti detaljan popis. U navedeni dan stigle bi u školu osobe određene da obave ovaj posao. Napravljen je zapisnik o primopredaji, prisutne sestre su ga potpisale i škola više nije postojala. Na isti način odvijala se i primopredaja školskih zgrada i inventara. I na kraju svega sestre su mogle pročitati obavijest na vlastitim vratima: ova prostorija je zapečatjena po komisiji određenoj od Povjereništva za narodnu prosvjetu Zavnobiha, te se zabranjuje ulazak u nju bez specijalnog odobrenja ove komande. Za komandu grada, major, potpis mu je nečitak. Potom dolazi naredba da se sestre isele iz kuće. One se žale i na žalbu dobivaju rješenje koje glasi: žalba se ne uvažava.
predmetnim rješenjem određeno je da časne sestre Zavoda Svetog Vinka isele u samostan u Kraljevoj Sutjesci za potrebe državnih ustanova. Žalba nije osnovana. Po članu 12 Zakona o raspolaganju stanovima i poslovnim prostorijama za potrebe državnih ustanova može se iseliti jedan ili čitava zgrada. Tako je predmetno rješenje doneseno u svrhu smještaja državnih ustanova, to je osnovano na citiranom zakonskom propisu, pa se žalba nije mogla uvažiti. Smrt fašizmu, sloboda narodu. Trebalo je izdržati svu bol zbog gašenja katoličkih škola, neizvjesnost zbog oduzimanja svega što se stjecalo 70 godina, boriti se da nekako preživiš i vjerovati Gospodinu kako je i to za neko dobro i da trebaš ustrajati do kraja. U svemu ovome sestre ne gube glavu, mole se, snalaze se i nastoje spasiti što se može. Tako su u Mostaru sestre glazbenice počele privatno i pojedinačno davati djeci satove iz glasovira i harmonike. I onda 22. veljače 1947. od prosvjetnog odsjeka Gradskog narodnog odbora dobijaju ovu naredbu. Dostavite ovom odsjeku odmah popis onih koji uče sviranje na klaviru i harmonici, ali i onih koji uče pjevanje. Istovremeno molimo da dostavite broj, datum odluke i naslov ustanove po kojoj je zavodu dozvoljeno vršiti instrumentalnu i vokalnu nastavu muzike Smrt fašizmu, sloboda narodu. Sestre dostavljaju popis djece koja dolaze na podučavanje klavira i harmonike i onda pitaju. Naslov spominje dozvolu za davanje privatnih satova. Nama nije poznato, a raspitali smo se i na višem službenom mjestu da postoji ikakva zakonska odredba za davanje privatnih satova. Međutim, ako je naslovu poznata ta zakonska odredba, molimo naslov da nam je izda. I taj naslov odgovara. Pozivljete se da podnesete propisanu taksiranu molbu za odobravanje privatnih bez slova H, časova iz muzike, odnosno nastave sviranja i pjevanja. Naglašuje se da se po postojećim zakonskim propisima ne može držati nikakva privatna nastava, pa ni iz pjevanja i sviranja, bez prethodne dozvole nadležnih organa narodnih vlasti. I onda sestre mole tu dozvolu za sestre Cecilijanu Kobal i Helmut Svetnić, koje su diplomu stekle na konzervatoriju u Zagrebu. Dozvolu nisam pronašla. A možemo samo zamisliti šta bi bilo da su sestre držale satove vjeronauka. Malo iza toga, isto u Mostaru, sestre mole Gradski narodni odbor, odjel za trgovinu i snabdjevanje, da i njima dodijele potrošačke kartice jer su nepravedno preskočene. I u svemu ovome nastojale su ostati vjerne svom pozivu i djelovati ilegalno ili poluilegalno i ovisiti o dozvolama novih ustanova čiji službenici nisu znali, na primjer, gdje se piše slovo H. I nakon 2 godine nekakvog preživljavanja, sestre u Mostaru dobivaju naredbu slično onoj u Sarajevu. Moraju se iseliti iz svojih još preostalih prostorija u samostan u Bijelom polju u roku od 3 dana po prijemu toga rješenja. Sestre iz Travnika su 1947. godine željeli preseliti u župni ured u Docu. Kako su se žalile u zakonskom roku, žalba je najprije uvažena, da bi onda 19. svibnja 1949. predstojnica sestra Bosiljka Mesner poslala telegram vrhovnoj glavarici u Zagreb u kome stoji: u srijedu sele nas sve u Sutjesku, Bosiljka. Nisu bile pošteđene ni sestre koje su radile u bolnicama. Dana 6. travnja 1945. u Sarajevo su ušli partizani. Vojska je ušla u bolnicu. Već u kolovozu iste godine nova uprava bolnice počinje sa otpuštanjem sestara, a i one koje su ostale morale su iseliti iz svoje zgrade u prostorije na tavanu, a neke u trošnu baraku. U nekim mjestima su sestre mogle nastaviti svoj rad u bolnici, ali samo u građanskom odjelu. U svojoj ovoj muci sestre su nastojale sačuvati što se moglo. U arhivu ima puno dokumenata s popisom stvari predanih nekome na čuvanje.
Kako su sestre i van nastave držale satove i sviranja, imale su dosta glasovira, pa ću reći nešto o njihovoj sudbini. Oni koji su bili u školama otišli su uz ostali inventar. Kad su sestre morale napustiti i predati i vlastite kuće, nastojale su i dati nekome na čuvanje. Tako je jedan predan gospođi Malvini Bilek u Sarajevu, drugi gospodinu Zvonimiru Kukuruzoviću u Brčkom, treći gospođi Sofiji Rabenštajn u Sarajevu, četvrti gospodinu Zvonki Soldo u Mostaru. Sestre su bile posebno osjetljive na liturgijsko ruho i posuđe. Svaki je samostan imao kapelicu koja je u novonastalim prilikama postala suvišna. Tako je inventar iz kućne kapelice u našem Lurdu predan župnom uredu Svetog Josipa u Sarajevu, inventar iz crkve Svetog Vinka u Vrbosanskom Kaptolu, inventar iz školske kapelice u Bugojnu tamošnjem župnom uredu. Spomenut ću i izbjeglištvo. Domovinski rat je opet donio neke drugačije oblike apostolata. Kako su ljudi u mnogo mjesta živjeli u trajnom strahu i razaranju, trebalo je s Božjom pomoću skupiti snagu i biti s ljudima kad se u njima i oko njih sve rušilo. U drugim slučajevima trebalo je u izbjegličkoj koloni krenuti u neizvjesnost. Proživjele su to sestre iz Trebinja, iz samostana na Stupu, iz Banja Luke, iz Dervente, iz Župe u Stocu. Iz tog vremena ostalo je zapisano o pokojnoj sestri Benedikti, tadašnjoj provincijalnoj poglavarici. Strepila je nad sestrama koje su napuštale filijale, bježale i prelazile granice zla i smrti s izmučenim izbjeglim hrvatskim narodom. Ratnim progonom i zlostavljanjem bili su zahvaćeni njeni najbliži, njezi rodno mjesto i župa Bežlja. Strahovala je za sve, vodila brigu za duhovno i materijalno dobro sestara koje su ostale u kriznim i okupiranim područjima. Do tragične smrti sve ih je obilazila, s njima su osjećala, strahovala i hrabrila ih. Sestre nisu klonile duhom. Krist ih je osnažio i činio spremnima za žrtve u ovim teškim vremenima. U to doba je bio veliki izazov organizirati običan sastanak provincijalne uprave, kad su dvije članice bile u Livnu, tri u Sarajevu, jedna u Mostaru, a nije se moglo normalno putovati. Thank you.
U apostolat u izvanrednim okolnostima svakako treba obrojiti sudbinu našeg banjalučkog samostana i rad sestara nakon katastrofalnog potresa. U povijesti družbe stoji: strahote što ih je sobom donio razorni potres u Banja Luci i okolici 1969. godine odjeknule su ne samo čitavom zemljom i državom, nego i cijelom Europom i čitavim svijetom. Ali najteže su ih proživljavali oni ljudi koji su toj samoj katastrofi bili izloženi. Te su strahote proživjele i naše sestre u samostanu u Martićevoj 22, odnosno one koje su se tada zatekle u banjalučkoj bolnici na poslu. Budući da je snaga potresa bila oko 8 stupnjeva, sve bolničke prostorije medicinskog centra u Banja Luci su toliko oštećene da bolesnici nisu mogli biti u njima. Medicinsko osoblje neprestano bilo u pokretu i evakuiralo je bolesnike. Njihove ekipe, u kojima su bile i sestre, bile su raspoređene i po gradu i po okolici da bi postradalima mogle pružiti prvu pomoć. Sestra Emila Lončarević piše da su prostorije prvog kata sestarske kuće toliko oštećene da im je bilo zabranjeno u njima stanovati. Sestre su stoga dobile od štaba dva velika šatora i pod njima su se smjestile. Poslije su uspjele osposobiti kuću za stanovanje i živjeti u njoj još skoro 30 godina. Kad smo ju nakon Domovinskog rata i izlaska izbjeglica iz nje trebali obnavljati, morala se srušiti do temelja i praviti nova. Sestre nisu bile pošteđene ni požara. Dva su bila posebno teška. Prvi se dogodio samo par godina nakon dolaska sestara. Sestre su se morale na par mjeseci vratiti u Zagreb dok nije pronađen novi prostor za školu i stan sestara. Drugi sam već spominjala u sklopu socijalne djelatnosti sestara. Stradala je škola u Ljubuškom i sestre su išle u bolje stojeće krajeve doslovno prositi za obnovu škole. Ove dvije zadnje godine riječ pandemija je jedna od najpoznatijih. Zajedno sa cijelim svijetom sestre proživljavaju borbu sa COVID-19. U ovom vremenu je posebno zahtjevan rad sa starijim i nemoćnim osobama u domovima u Ljubuškom i na Stupu. A sestre prije nas su proživjele španjolsku groznicu u puno težim uvjetima, kao i više epidemija manjih razmjera. Nisu bile pošteđene ni od gladi u doslovnom smislu te riječi. U glasniku Svetog Ante iz 1922. u broju 2, strana 44. fra Arkanđeo Grgić opisuje tešku situaciju u državi i kaže: roditelji u Bosni svoju djecu u gomilama šalju sestrama u škole. Te su škole pune da u njih više i stati ne može. To je dobar znak za budućnost našeg naroda. Ali pritom nas popadne neka tuga kad izbrže ga tu stvar promatramo. Te će se škole najedanput raspustiti, djeta će se raspršiti, a mi ćemo izgubiti jedinu nadu u bolju budućnost. Zašto? Stid nas je reći, ali makar i sa suzama u očima moramo reći. Zato jer sestre gladuju. Da, gladuju u potpunom smislu riječi. Vlada je sestrama uskratila svaku potporu, a na ovoj užasnoj skupoći ne bi bilo lako ni s potporom živjeti, a kamoli samo sa školarinom. Ima slučajeva da ni na Božić sestre ne bi bile imale šta jesti, da ih se dobra srca kršćanska nisu sjetila i u pomoć pritekla. Izmorene od rada, gladne, u hladnim sobama cijele sate podučavajući, izdržavaju dobre sestre poput vjernih vojnika do posljednjeg daha, dok izmorene ne klonu poput dogarajuće svijeće na oltaru domovine. Svjedoci smo kako ih nečujno, tiho, jednu za drugom, u najljepšim godinama života nose nagroblje. Mi to ne smijemo dozvoliti, da gladuju najbolje naše kćeri koje odgajaju našu djecu. Stoga kucamo na srca dobrih ljudi, osobito imućnijih, da se kojim darom sjete ovi vrijedni duša koje sve žrtvovaše na oltar vjere i domovine. Ovo je ostalo zapisano, a vjerujem da mnoge događaje i muke sestara zna jedino dobri Bog koji je sigurno nagradio njihovu žrtvu.
Više puta sam navela kako su sestre zbog redovničkog poziva i zbog ozbiljnog pristupa povjerenim poslovima bile cijenjene i poštivane u prvom redu od radnih kolega i kolegica. Ali bilo je i posle drugačijih situacija. Sestarske ustanove i njihov rad se nastojao obescijeniti i krivo interpretirati, a u bolnicama su u nekim slučajevima morale raditi u potpuno neprijateljskoj sredini. Za ilustraciju omalovažavanja odgojnog rada spomenut ću članak objavljen u Vrbosni iz 1903. u broju 3 na stranici 51. a na meti je naša škola u Travniku. Autor članka uporno tvrdi da treba otvoriti državnu školu, ali ne zbog velikog broja djece ili drugih realnih potreba, nego zato što su škole milosrdnica slabe, a posebno ta u Travniku. Sestre primaju u svoju školu svaku vjeru i svakojaku djecu, a u pravilu u prvi i drugi razred meće se jedna sestra koja umije tek čitati i pisati, a ispitanih državnih učiteljica ima u Bosni na pretek. O otvorenom neprijateljstvu prema sestrama u bolnici našla sam članak u Vrhbosni iz 1937. u broju 4 na stranicama 111 i 112, gdje je objavljeno izvješće sa Skupštine Udruženja zdravstvenih djelatnika pod naslovom "Bolničari spavaju na klupama, a časne sestre uživaju naročite povlastice." Tamo se navodi šta sve sestre imaju i mogu, a bolničari nemaju i ne mogu, nigdje ne spominjući obveze sestara koje one odgovorno obavljaju. Jedan od branitelja sestara je rekao: "Stavimo sestre u isti rang s nama, pa se onda uspoređujemo." I trebalo je smoći snage za rad u takvoj atmosferi i u isto vrijeme biti svjestan da se baš ovdje trebaš boriti za prave vrijednosti i u sebi i oko sebe. I da završim, svatko od ljudi obavlja neki posao, pa tako i sestre. Kad razgovaramo, svi ćemo uvijek prije istaknuti kako je netko radio nego što je radio. Pa bio taj posao običan i svakodnevan ili posve izvanredan i neočekivan, on je samo sredstvo kojim ostvarujemo svoje postanje kao ljudi i kršćani, a mi sestre još kao milosrdnice. A sam Isus nam je rekao da se naša nevidljiva ljubav prema njemu mjeri našom vidljivom ljubavi prema čovjeku. I opet, da smo njemu učinili sve ono što smo učinili jednome od njegovih najmanjih. Neka nas sve u službi ljubavi prema čovjeku prati blagoslov neizmjerne nebeske ljubavi.